grave. Venez ici. Jel imaš ti dojam da su grobnici kako je? Da. Da. Da, su baš u grobnici. Super. Pa po čemu? Podsjećam na italijanske kripte u Napoli. E, ali nisu ni sveti koji su. Recimo, neki grobnici njihove jesu klasični grobnice, a neki su ovako uređeni kao našu. Međutim, mi smo čosno rješao našu prikazati i napraviti je ili osmisliti kao muzejski prostor. Ona je više kao muzejski prostor. Ali to stvari njegovog prodruštva, grobnice, naših prodruštva. I njih imate dole 11, 10 grobnica, su trofejno iste sve. E, jedna je posebna znača, a to je najveće da je prodruštva. Evo. Evo ti, sada vidiš, tu su stanovali i vaši bosanski biskupi. Naravno. Da, mislim naši biskupi, jel, primokatolički. A vidiš, recimo, mater je član svjetnica, potječe i zatira se prostora Bosne i Hercegovine.
Thank you.